ovo što sad vidimo po pitanju obnove, kako ste zadovoljni? Čujte, obnova mislim da u gradu Petrinji uglavnom ide dobro, mislim to ide nekakvim ritmom koji Ali smo čekali da krene taj ritam. Pa to se čekalo, da, čekalo se. Gledajte, ja sam nezadovoljan sa zamjenskim kućama koje su bile napravljene bez natječaja u Ministarstvu prostornog uređenja, nisam zadovoljan. To smatram da nisu sretna rješenja. Ja sam imao priliku da projektiram 2-3 zamjenske. Vidjet ćete ih kad upravo su u izvođenju. Ja smatram da su bolje od onih koje su bile tipska rješenja od strane ministarstva. Mislim da su ove bolje. Mislim da su bolje. Što se tiče ove druge obnove, sa stanovima, kvalitetni su. Što se tiče ovih zajedničkih sadržaja, mislim da imamo nekoliko blistavih primjer. Recimo Munjare je jedan lijepi primjer, vrlo uspješnog rješenja. Isto tako ovi ostali objekti, dakle javni, društveni, mislim da će biti kvalitetno. Još nismo vidjeli kako su riješeni unutra, ali govorimo o ovoj osnovnoj školi, prva osnovna, pa onda gimnazija, gradska uprava, ali to je, vjerujem da će to biti sve ok.